u likovnoj galeriji izlaže Irena Grden, koju mnogi poznaju i kao pjevačicu, ali ovaj se put predstavlja kao slikarica. Danas je otvorena moja druga samostalna izložba fotografija Nebo i zemlja ovdje u Zaboku. Na neki način to je simbolični prikaz jednog odnosa, međuodnosa čovjeka i prirode. Dakle, čovjek nekako simbolički predstavlja ovdje zemlju, nebo predstavlja prirodu i zapravo najljepši motivi, najljepše fotografije po mojem mišljenju nastaju upravo njihovom međusobnom suradnjom i međudjelovanjem. Predstavljena je ukupno 21 fotografija, dakle prirodnih motiva. Izložba je otvorena danas, 25.2. i bit će otvorena do 17. ožujka 2011. godine, pa svatko ko želi može pogledati u jednom vremenu od 10 do 18 sati. Eto, ako neće biti otvoreno, može se zamoliti za nekoga u gradskoj knjižnici, pa ja vjerujem da će biti netko toliko dobar da